Naše zdravstvo je nešto poput crne rupe, koliko god ministar financija ubaci unutra, to nestane brzinom svjetlosti i dok se ne naprave ozbiljni reformski potezi u našem zdravstvu, to će nažalost ići na isti način kao i do sada, a to nije rješenje. To smo vidjeli ne samo ove godine, ovim rebalansom. Sada će se to pokušati sve nekako prikazati kao nešto što je uvjetovala ova epidemija koronavirusa, ali znamo da u našem zdravstvu ima uistinu previše afera, previše. Vidjeli smo to prošli tjedan kada je bila ona inicijativa opozicije. Znači previše radnji, sumnjivih javnih nabava, platformi koje ne rade, evo i sada se obiteljski liječnici žale kako platforma cijepi se ne rade, pa ne mogu izdavati COVID putovnice. Problema je previše, ne rješavaju se, guraju se pod tepih i to god je tako, ministar Marić će se morati zaduživati i ubacivati novac u zdravstvo koji će onda netragom nestati u sekundi. Naše zdravstvo je prošle godine se zaposlilo preko 4000 novih djelatnika koji uglavnom nisu medicinske struke. To vam isto jako puno govori da oni u brojnim segmentima ne prate uopće ono što se dešava. Jako puno novca se troši na razno razne platforme koje onda rade nekakve IT cvjećarke, PR agencije i onda se mi čudimo zašto to ne funkcionira. A u konačnici sami znate ako ste išli negdje u bolnicu u skorije vrijeme da se sve svede na papir, na nekakav potpis, na popunjavanje rukom. Liječnici još uvijek sami pišu dijagnoze, kucaju, sve je to dosta onako na nekakav sterilski način i nije to ni blizu onoga što bi trebalo biti u 21. stoljeću.